Hrvatska radiotelevizija. Treći program Hrvatskog radija. Dragi slušatelji, dobro vam večer. U izravnom prijenosu koncerta Svumato iz Hrvatskog glazbenog zavoda u Zagrebu s vama je Zrinka Matić. Šesti po redu Svumato ove sezone donosi djelo srpskog skladatelja Stevana Mokranjca. Njegovu duhovnu skladbu liturgija Svetog Ivana Zlatoustoga, odnosno Jovana Zlatoustog. Rođen polovicom 19. stoljeća, Stevan Mokranjac glavninu je stvaralačkog vijeka proveo dok je u mnogim europskim zemljama u jeku bilo otkrivanje nacionalne baštine, kada su vrijedni pojedinci zapisali mnoge narodne napjeve. I Stevan Mokranjac bio posvećen tom etnomuzikološkom radu, zasnivajući svoje skladbe, od kojih je većina vokalna, odnosno ona za zbor, na narodnoj glazbi. Liturgiju Svetoga Ivana Zlatoustog također je temeljio na crkvenoj glazbi, odnosno na osmoglasniku, zbirci tradicijskih crkvenih napjeva koji su se koristili u bogoslužju Srpske pravoslavne crkve te na napjevima koje je sam skupio, a takvih je bilo čak oko 2000. Liturgija je skladana 1895. za Beogradsko pjevačko društvo. Pisana je za mješoviti zbor a kapela te namijenjena izvođenju u crkvama, što je i zaživjelo u praksi. U isto doba otprilike oživjela je u pravoslavnim crkvama, poglavito u Rusiji, želja za povratkom korijenima, odnosno pročišćavanje ortodoksne crkvene glazbe od zapadnjačkih utjecaja. Primjerice, u liturgiji Svetog Ivana Zlatoustog Petra Ilića Čajkovskoga, koja je nastala 15. godina prije Mokranjčeve. Ima li u Mokranjca tragova takvog revidiranja i kako se on uklapa u to, o tome ćemo poslušati od večerašnjega dirigenta, maestra Roberta Homena. Pa iz perspektive da se pokušava izbaciti ti zapadni utjecaj, ova se potpuno zapravo ne uklapa na određeni način, s obzirom da je Mokranjac studirao u Beču kod profesora Reinbergera i postoje baš kontrapunktski polifud elementi koji upravo ukazuju na školu koja je daleko više zapadnog karaktera i u više u zapadnoj tradiciji polifonije. Međutim, on je to sjajno interpolirao u tradiciju istočnog pjevanja i istočnog obreda u cjelini, tako da dobijemo zapravo jedno specifično djelo koje je istovremeno prožeto i tradicijom istoka, ali i sa nekim zapadnjačkim elementima koji su prisutni u njegovom komponiranju, koji su tehnike koje pripadaju baš više zapadnoj tradiciji. Konstrukcija, kao svaka liturgija, ona u sebi mora sadržavati nadahnutost Bogom. Bog mora biti na prvom mjestu i iz te nadahnutosti, iz te čežnje, ajmo to tako reći, prema Bogu, jer je to čovjek od kad se rodi i žudi za tim spokojem koji dolazi samo od te duhovne Božije prisutnosti, glazba mora tome voditi, ona ne smije biti dominantna, ona ne smije biti sama sebi dovoljna. I upravo je ona na neki način, tako reći, jednostavna. Nema sada tu nekog naglašavanja glazbenih elemenata, a opet mora imati estetiku unutarnju. I mislim da je ono što je specifično i odlično baš kod Mokranjca, to je ta jednostavnost prilikom komponiranja, jednostavnost u pristupu, a istovremeno vrlo velika muzikalnost, da se ti jednostavni elementi, ti zaista elementi glazbe koji moraju biti u službi obreda nedeljnog, da oni sami po sebi se spoje i da dobijemo glazbeno istovremeno koliko obred, znači duhovni elementi, liturgije su zaista pisane baš zato da imaju praktičnu primjenu. I zbog toga one ne smiju biti komplicirane, a istovremeno moraju biti lijepi. One uspiju u tome da je ovo istovremeno i koncertno djelo, genijalno koncertno djelo, ali koje se može naravno koristiti prilikom svake službe nedelje. Kao što je rekao maestro Robert Homen, Stevan Mokranjac studirao je kod Josefa Reinbergera u Minhenu, jednog od najvažnijih u tom trenutku skladatelja duhovne glazbe. On je za zbor brojnih misa, Stabat Mater poznati, koji je dakle jako velik utjecaj imao na Stevana Mokranjca, koji kada se vratio u Beograd, on je tamo dakle pokrenuo glazbeni život i postao dirigentom Beogradskog pjevačkog društva o kojemu je bio član zapravo kao mlad i s njim zapravo postigao tako veliki uspjeh da se tada to Beogradsko pjevačko društvo smatralo jednim od najboljih zborova tada uopće. Prije nego što poslušamo liturgiju Stevana Mokranjca, u Svumatu večeras, kao što je to od prošloga puta postao običaj, zbor HRT-a ugošćuje jedan amaterski zbor, bit će to večeras kapela Odak, zbor koji je ime dobio po krsti Odaku, pod ravnanjem dirigentice Jasenke Ostojić, koja je i osnivačica ovoga zbora.
Ovaj zbor će nam otpjevati nekoliko skladbi tematski bliskih liturgiji Sevana Mokranjca. Biće to duhovne marijanske pjesme, nekoliko pravoslavnih ulomaka liturgije Bogorodice Djevo Rahmanjinova, Arva Perta i Alfreda Šnitkea, te dvije Ave Marije, Vlade Sunka i Franca Xavera Bibla. Rahmanjinov, čiju ćemo Bogorodice Djevo čuti prvu, zapravo to je ulomak iz njegove liturgije Svetog Ivana Zlatousloga koja je nastala 1910. godine.
Čuli smo dvije skladbe Bogorodice Djevo, onu Sergeja Rahmanjinova iz Noćnog bdjenja, te potom Bogorodice Djevo Arva Perta, naravno ponovno na tekst iz ruske ortodoksne liturgije. Slijedi sada Vlado Sunko i njegova Ave Maria. Čuli smo Ave Mariju splitskog skladatelja i pedagoga Vlade Sunka, koji također i cijeli život zapravo i zborovođa, dakle posvećen zboru, vodeći evo najznačajnije splitski zbor, gradski zbor Brodosplita. Sada slijedi još jedna Bogorodice Djevo iz tri sakralne himne Alfreda Schnittkea. Thank you.
Bila je to i kratka himna iz tri sakralna himna Alfreda Schnittka, Bogorodice, Djevo, koju je skladatelj u svom stilu napisao zapravo u mnogo glasova koji na neki način tvore gotovo pa orkestralnu puninu. I slijedi sada do kraja nastupa kapele Odak pod vodstvom Jasenke Ostojić još jedna Ave Maria popularna među zborovima, ona Franca Ksavera Bibla nastala 1964. Bio je to zbor kapela Odak, vodi ih dirigentica Jasenka Ostojić, koja je ujedno i njihova osnivačica. U zboru su bivši članovi ženskog zbora kapela Zinka, te zagrebačkih djevačaka koje ona vodila. I ovaj zbor je osnovan 2010. i već broji niz domaćih i inozemnih nastupa i nagrada. Na kraju bila je ovo Ave Maria, skladba koja zapravo kombinira tekst Angelusa i Ave Marije, Franca Ksavera Bibla, skladatelja 20. stoljeća, omiljenoga među zborskom populacijom,
A prije toga čuli smo Sergeja Rahmanjinova, njegovu Bogorodice Djevo, Arva Perta, Bogorodice Djevo, Ave Mariju Vlade Sunka i Bogorodice Djevo Alfreda Schnitka. Nakon svojih gostiju u Sumatu slijedi sada zbor HRT-a koji večeras izvodi liturgiju Svetog Ivana Zlatoustoga pod ravnanjem dirigenta Roberta Homena. Mohančeva liturgija iz 1895. odmah je zaživjela u praksi kojoj je u prvom redu i namijenjena. Koje su njezine glazbene specifičnosti, u čemu je ona različita od one zapadnjačke liturgije, ponovno u par riječi poslušajmo od maestra Homena. Naravno, ono što je najosnovnije, što je bitno za reći, to je da je upotreba instrumenta do dana današnjega zabranjena praktički na istoku i zbog toga se ta vokalna predaja, vokalno pjevanje općenito usavršilo, zapravo možemo reći zaista do neslučajnih granica, upravo toga što je to jedini prostor gdje je glazba mogla napraviti određenu i progresiju. Solist predstavlja svešteno lice, znači on je sveštenik ili nekim mjestima i đakon i on predvodi zapravo cijelu ovu liturgiju, ali zapravo osovina oko koje se skupi narod i ja koji kao dirigent koji zapravo spaja sve to skupi. Solist večeras je mladi 26-godišnji bas Toni Nežić, bivši student Roberta Homena, koji je već ostvario neke uspjehe ne samo u Hrvatskoj, već i u inozemstvu. On izvodi ono što se naziva jektenijama, a u ovoj liturgiji Svetog Jovana Zlatoustog Stevana Mokranjca uglazbio je te inače recitativne dijelove Vojislav Ilić. Liturgija Svetog Ivana Zlatoustoga jedna je od niza liturgija kojih je u ranom razdoblju crkve bilo dakle nekoliko, a danas su se u istočnim crkvama zadržale liturgija Svetog Ivana Krizostoma, odnosno Zlatoustoga, koji je bio carigradski patrijarh i crkveni pisac i propovjednik kojemu se pripisuje pisanje liturgije, a uz ove još su se održale i neke, međutim ova se izvodi najčešće, odnosno dnevno i u nedjelju. Maestro Robert Homen sada će izići pred zbor Hrvatske radiotelevizije zajedno s mladim basom koji je dobio večeras priliku pjevati ove svećeničke, odnosno đakonove dijelove ove liturgije i poslušajmo tu liturgiju Stevana Mokranjca. Thank you.
Oh.
нас православни христиани. Да помянет Господ Бог во царстве свое.
Oh.
Thank you.
Nyní i prísno.
Bila je to liturgija svetoga Ivana Zlatoustog, Stevana Stojanovića Mokranjca, skladba dakle, koju je Mokranjac skladao 1895. za svoj zbor koji je vodio Beogradsko pjevačko društvo, uglazbljujući liturgiju svetoga Ivana Zlatoustoga, staru srednjevjekovnu liturgiju. I to prema srpskim narodnim, odnosno crkvenim napjevima koje je sam skupio njih oko 2000 i objavio u zbirci Osmoglasnik u kojoj je objavio i neke svoje skladbe, ali ono što je napravio je to da je preobrazio zapravo te stare napjeve, na neki način ih je modernizirao, očistivši ih od netemperiranih elemenata, od onih mikrotonalnih nijansi i melizama i transponirao ih u dursko-molski sustav i harmonizirao. I zapravo su, nakon što je objavljena ta zbirka, ti napjevi zaživjeli u praksi, kao i ova liturgija koju smo večeras čuli, i zapravo nekako nadvladali one stare. Večerašnjom izvedbom zbora Hrvatske radiotelevizije ravno je maestro Robert Homen, a solist je bio mladi bas Toni Nežić, koji evo prvi put ga možemo čuti u ovakvom prijenosu, ali bas koji je već na neki način krenuo u međunarodnu karijeru nastupivši na nizu i koncerata, ali i na opernom festivalu u Wexfordu u Irskoj ove godine. Robert Homen, naravno poznat večerašnjoj publici, ne samo večerašnjoj, nego i publici spomnata iz niza prijašnjih nastupa. Zbor će otpjevati i dodatak, ulomak iz liturgije.
Da, bio je to ulomak iz liturgije, tebi je pojem. Iz liturgije svetog Jovana Zlatoustoga, ispera Stevana Mokranjca. Recitativne dijelove, originalne, odnosno jektenije, uglazbio je Vojislav Ilić. Još jednom pjevao ih je Toni Nežić, bas. Liturgija koju smo čuli, koju je Stevan Mokranjac napisao, napisao je tako da je laka za izvođenje i neprofesionalnim pjevačima i doista je zaživjela kao takva u bogoslužima u ortodoksnoj srpskoj crkvi. Evo, spomenimo još jednom na kraju i gostovanje večeras kapele Odak pod vodstvom Jasenke Ostojić sa svojim programom po zamisli šefa dirigenta Sfumata, odnosno zbora Hrvatske radiotelevizije. Sfumato od prošloga puta, od ove godine, od početka 2018. Ima tu jednu misiju promoviranja zborskog pjevanja i tako će svaki put, evo do kraja sezone, zbor Hrvatske radiotelevizije ugostiti i jedan amaterski zbor. Bila je to večeras kapela Odak. Došli smo do kraja večerašnjeg prijenosa ovdje iz Hrvatskog glazbenog zavoda u Zagrebu, do kraja večerašnjeg Sfumata. Za pultom trećeg programa Hrvatskog radija bio je Domagoj Šimunaci. U tonskoj ekipi bili su Miljenko Kurečić, Igor Šantek i Daniel Gajdek, ujedno i za komentatorskim mjestom. Tehničko vodstvo imao je Davor Iljadica, Pero Mihojević bio je glazbeni producent, Božidar Pandurić tonmajstor i urednica Zrinka Matić. Želim vam ugodan nastavak večeri. Do slušanja.